Seksualno nasilje je čin moći i kontrole koji je iskazan na seksualni način, a koji je neželjen i za koji osoba nije dala pristanak ili ga nije dala svjesno i slobodno. Pojavljuje se u čitavom nizu oblika, od neželjenih seksualnih komentara i primjedbi pa sve do silovanja. Djeca i mlade osobe doživljavaju seksualno nasilje na različitim mjestima, od primarnih obitelji, u školama, na društvenim mrežama, na ulicama i javnim prostorima. Seksualno nasilje je problem koji je obavijen tišinom i još uvijek predstavlja tabu temu. Okruženo je brojnim predrasudama koje najčešće idu u smjeru da minimaliziraju preživljeno iskustvo nasilja i skidaju odgovornost sa počiniteljima i okrivljuju žrtve. Žrtvama se izuzetno rijetko vjeruje, što je jedan od razloga zašto seksualno nasilje spada u najteža kaznena djela koja se najmanje prijavljuju. Seksualno nasilje je rodno uvjetovan zločin, što znači da neproporcionalno daleko više pogađa djevojčice, djevojke i žene. Istovremeno, ono što je važno znati, da se seksualno nasilje nalazi svugdje oko nas. Prema podacima Vijeća Europe, jedno od petero djece će do 18. godine života doživjeti neki oblik seksualnog nasilja. U odrasloj dobi, jedna od pet žena doživjet će pokušaj silovanja ili silovanje. Iz toga je jasno da svako od nas u svom profesionalnom i privatnom životu zasigurno poznaje osobe koje su doživjele seksualno nasilje. Ali koliko ih se stvarno povjerilo i to nam reklo? I ako nije, zašto nije? Postoji li neki razlog u nama? Djeca i mladi vrlo teško progovaraju o preživljenom iskustvu seksualnog nasilja. Odrasle osobe očekuju kako će djeca istog trena kad im se nešto dogodi doći i reći što im se dogodilo. Pri tome potpuno izostavljaju i osjećaju bespomoćnosti i ovisnost djeteta o počinitelju. Djeca u najvećem broju slučajeva šute i nikad nikome neće reći ili će reći tek nakon nekoliko godina. Brojni su razlozi zašto djeca i mlade osobe koje su doživjele seksualno nasilje šute. Prije svega postoje brojne taktike koje koristi počinitelj kako bi osigurao šutnju i da to ostane tajni i da se nikad ne otkrije. Neki od postojećih razloga su što dijete smatra da mu apsolutno niko neće vjerovati ako mu se obrati za pomoć. Ili što nema oko sebe osobu od povjerenja za koju smatra da je dovoljno vrijedna toga da mu se povjeri i kaže koje mu je preživljeno iskustvo. Dio djece, nažalost, smatra da su sami krivi i odgovorni za preživljeno nasilje. Sve su to razlozi koji ukazuju koliko je važno biti odrasla osoba od povjerenja za djecu i mlade s kojima radimo. Svi mi koji radimo s djecom i mladima, koji smo stručnjakinje i stručnjaci iz tog područja, važno je da možemo slobodno i otvoreno govoriti o temi rodno uvjetovanog nasilja i seksualnog nasilja, da od toga ne pravimo nikakav tabu. Važno je provoditi radionice prevencije rodno uvjetovanog nasilja i seksualnog nasilja, a pritom je izuzetno korisno nakon održane radionice vrlo jasno poslati poruku da ćete sljedećih pola sata biti na točno određenom mjestu i da ako bilo ko ima neko pitanje ili nešto što želi podijeliti, da ćete biti tamo. Ostanite tamo tih pola sata, tamo ako se niko ne pojavi. Za neko dijete to je možda jedina mogućnost da se nekom povjeri i nađe izlaz iz situacije nasilja. Ako vam se obrati dijete koje je imalo iskustvo seksualnog nasilja, postoje neki savjeti koji vam mogu biti korisni. Prije svega, ključno je da vjerujete djetetu ili mladoj osobi o tome što vam govori. Nađite neko sigurno mjesto na kojem možete pričati. Ostanite mirni i sabrani. Nemojte pokazivati uznemirenost jer je izuzetno važno da vi šaljete tu energiju, da je jako važno što vam se dijete povjerilo, da je to ispravan put, da nije krivo za preživljeno nasilje i da na tom putu nije samo, da ćete učiniti sve što znate u skladu sa svim svojim najboljim znanjima, ali i mogućnostima da mu pomognete. Budite otvoreni, topli, empatični, ne postavljajte previše pitanja. Ne prosuđujte. U svemu što radite, postupajte u skladu sa protokolom o postupanju u slučaju seksualnog nasilja. Kad radite s djecom i mladima, izuzetno je važno preispitivanje i samog sebe, vlastitih stavova i vrijednosti koje imamo prema rodno uvjetovanom nasilju i seksualnom nasilju. Isto tako, preispitivanje kapaciteta, imamo li dovoljno znanja i vještina da možemo govoriti o tome, koji su naši strahovi kad govorimo o takvim problemima. Također, važno je da radimo na vlastitoj samoedukaciji, da sustavno se dodatno doeduciramo kako bi imali što više znanja, što više sposobnosti da pomognemo djeci i mladima koji su preživjeli seksualno nasilje. I za kraj, ono što je izuzetno važno, nastojite poslati pozitivnu poruku da postoji nada.
da postoji izlaz iz situacije nasilja, da to dijete ili mlada osoba nije sama i da ćete učiniti apsolutno sve što možete da mu pomognete na tom putu.